Palagruzu, ajmo! Kamo? Na Palagruzu, na Palagruzu. Na Palagruzu, ala još, na Palagruzu, na Palagruzu. Pozdrav ljudi, evo, sada se samo trebam spakirat. Tu sam u Splitskoj luci i onda krećem put jugozapada, odnosno za Vis, sutra za Sušac i nadam se preksutra za Palagružu. Eto, ovo tu će sve stati u kajak. I za to će mi trebati nekih 10-15 minuta. Ajde, pozdrav! I evo kako je sunce svanulo, kako sam ja napokon krenuo na završni dio ekspedicije Otočna Odiseja, svjetlenici u Hrvatskoj. Plan je dovesati do Palagruže i tako dovesati do svih 57 svjetljenika izgrađenih u 19. stoljeću na području današnje Hrvatske. Volim prije svega vesati u kajaku na moru i ujedno promoviram ovaj sport kao odličan oblik rekreacije i istraživanja obale. Ovim projektom, pošto vesam do Palagruže, bi mogao reći da je to najzahtjevniji dio zato što ću većinom vesati po otvorenom moru. Obala kopna puno zanimljivija za vesati nego otvoreno more nekoliko sati. Danas evo krenuo sam iz Splita i veslam za Vis gdje ću prespavati na svjetleniku Stončica, a zatim sutra ako vrijeme bude ok, to se odnosi na jačinu vjetra, ću vesati na svjetionik Sušac, pa onda prvi sljedeći dan kad će opet biti ok, ću vesati za Palagružu. Nakon čega se kasnije vraćam preko Lastova, Korčula, Hvara, Brača u Split. Malo je ok, malo kad zapušem malo repu, udar i neki val mi dođe u bok, u smislu u trbuh, nije ok. I da razmišljam si hoću li nastavljat ili pauzirat na Braču pa nastavit, produžiti cijelo ovo putovanje i tako. Razum govori da ne forsiram, a onaj mali avanturist govori da mogu ja to. Vidjet ćemo. Ništa, evo. Vjetar i valovi u leđa, odnosno u krmu. I super je, ali imam dobru brzinu. Ali nekad kad dođe neki veći val nije toliko ugodno. I kad se more preljeva preko kajaka. Tako da svakako ne preporučam solo veslati u ovakvim uvjetima. Mislim da je vjetar oko 15 čvorova, a po izgledu mora moglo bi biti i do 20. Vjerojatno su udari oko 20, a inače 15. Sve u svemu i dalje se dvojbim hoću li nastaviti dalje, ali svakako ću stati na svjetioniku Ražanj i malo pogledat more i prognozu i donijeti zaključak. Nazvat svjetioničara na Visu, vidjeti kako je tamo i to je to. Pozdrav!
Pa da, bude malo frka. Nije baš sve jedno. U zavjetrini mrduje sam. I ono, dobra avantura, baš je ono, lijepo, na granici između zahtjevnog i zastrašujuće, tako da, ok, bilo bi puno lakše da nisam solo. Pozdrav ljudi, evo iza mene svjetionik Ražanj, tamo sam morao stati zbog toga što da upoznam svjetioničara Barabu, kojeg nažalost prošle zime nisam uspio upoznat jer nije bio u smjeni, ali isto tako zbog toga što je ujutro tramontana bila poprilično snažna, po mojoj procjeni oko 16 do 20 čvorova i po tom vremenu nema smisla nastavljati dalje preko 14 km širokog kanala do Hvara, ali evo sad je prije sat vremena kalala tramontana, odnosno smanjila je i odlučio sam ići prema Paklenjacima, a onda ću tamo odlučiti kada vidim kakvo je more do Stončice ili ne. Eto, pozdrav! Da trenutno imam savršene uvjete, u principu idealne uvjete, zato što imam vjetar u leđa, otprilike 5 do 10 čvorova, rekao bi oko 7-8, i val je možda 30 cm, 40, ali ništa posebno da se lomi, i milina, pičim 8 km na sat, što je otprilike 4,3 milje i fantastično. Tako da, odlično. Samo nek ovako vrijeme meni bude. I zahvaljujem se svima. Svetom Nikoli, Poseidonu, Bogu, svima. Ludo more, more, kako da te smirim, kad ti kažem da ću doći, da ti svoje ruke širim. Evo, tako Miki Jevrenović pjeva pjesmu Ludo more, i koje je stvarno bilo ludo kad sam startao, ali nakon pauze na Braču je vjetar pao i sada je poprilično super, ali sad ću napraviti pauzu za malu pauzu nakon 2,5 sata veslanja, 20 km za klopu. Sandvič, kuhano jaje i sniker. Nakon 5,5 sati veslanja sam prošao 40 km, odnosno došao sam do Vodnjaka velikog, najzapadniji otočić na Paklenjacima, odnosno Vodnjak mali je najzapadniji. I sve u svemu sad imam još 12 km do Stončice, svjetionika. Evo ljudi, počeo je vjetar malo pojačavati. Iako ovdje po smjeru valova bi rekao da je maestral, a i tak je nešto pisalo na prognozi. Eto, imam metar visine val. Sad je maestral, valovi su povremeno 1 metar visine, ali dobra stvar je što su dugački, odnosno ne lome se, nešto pretežito, znači ima nešto malo bijelih konja i to je to, još sat i 15 minuta do Stončice. Evo ljudi, prošao sam 50 km za 7 sati i 4 minute i da, mogu reći da malo ramena osjećam, ali dobro je. Malo ću minutu, dvije odmorit
jer evo na 2 km sam od svjetionika Stončica, tako da ono, super. Vjetar nije pojačao za sad još i stvarno je bilo odlično. Onaj prvi dio bila je malo frka u određenim momentima, ali ok. Evo ja, na mojoj lijevoj strani svjetionik Stončica i moj cilj za danas. Fantastično. Ali moram priznati da sam malo sad umoran i jedva čekam stati na pauzu i otvoriti pivo. Tako da ono. Ali idem prvo snimiti nešto s dronom. I evo me ljudi, svjetionik Stončica, 52 km od Splita, moj novi osobni rekord u jednom danu. Za nekih 7 sati i 15 minuta. Sad zasluženi odmor.